Znači ona ide napad od ozgo, blok, razoružavanje, nakon toga uvod. Druga stvar, mogu joj recimo bacati preko kuka. Znači, ona napada, izmičem se, blokiram, ulazim, bacam, uvod. Cijelo vrijeme kontrola na protivnikovom bodu. Jel se ovako možda u srednjem vijeku rješavale bračne razmirice? A ne, zapravo je bila druga varijanta za bračne razmirice. Obukla bih u, ajmo reći, skafandere, znači jedno dijelno odijelo koje bi zašli na njima da ne bi imali skriveno oružje. Skopali rupu, muž bi ušao u nju, tak, do struka otprilike. Onda bi dobio toljagu, tak, sa 4 šiljka lijepa. A djeva bi dobila rubac sa kamenom otprilike ove veličine. I ko koga prvi uspije utamaniti, taj je bio pravo. Vi ste iz reda čuvara grada Zagreba i tu ste znači pokazivali više stvari. Ovo je srednjovjekovna bolnica, a ovdje ste pokazivali metode borbe sa bodežom srednjovjekovnom. Da, kolegice, ja smo radili demonstracije tehnika jučer. Možemo vam pokazati isto ako ćete htjeti kasnije. Pokazivali smo malo dugi mač, kratki mač, dvorušnu sjekiru, koplje, čisto da ljudi malo dobiju osjećaj kako je to stvarno izgledalo i kakva je bila masa, kakav je bio osjećaj u ruci. Tu je verižna košulja dolje, 15 kg, 28 000 prstena, otprilike. Ručno pletena, opet da ljudi malo vide kako su oblogi izgledali nekada. Evo vi sami izrađujete te verižne košulje. Da, ovo su da. Male karike koje se spajaju klještima, svaka posebno. I koliko treba da se napravi jedna to? To je par mjeseci za individualnu osobu. Pa, prosjek je nekih 3 mjeseca. Urinsko kolo. Znači, uzeli bi uzorak urina od pacijenta, usporedili sa bojom na kolu i prema tome bi odredili što muči pacijenta i kako bi to bilo najbolje liječiti. Kao što ih tu imamo još uvijek. Dobro, ja se nadam da nije ovo pravi neći urin, ovo je samo ilustracija. Ne bi se baš zezala s tim. Takozvani ranjeni čovjek, znači šalabahter, kako liječiti određene ozljede iz rata, znači da ne bi kirurg morao pamtiti kako će što liječiti, usporedi situaciju na pacijentu sa ovakvim jednim platnom i može odrediti terapiju. Za slučaj da je netko došao ovako ranjen, onda bi ga smjestili na ovakav jedan lijepi stol, zavezali ga sa remenjem, za anesteziju ne bi znali naravno. Nije postojao ni alkohol ili nešto tako. Alkohol se pio. Aha, da. Ali anestezija kao takva se nije koristila. Zasljeđuje krv, tako da ja to ne vidiš. E sad, ovisno o tome što je gnjavilo pacijenta, mogli smo odraslima puštati krv sa ovakvim noževima, odnosno imamo jedan malo elegantni za djecu, jer se vjerovalo da više krvi u tijelu može uzrokovati određene zdravstvene tegobe. Znači nisu koristili samo pijavice, nego i noževe za puštanje da. Krvi? Pijavice su bile za manju količinu. Plus morate računati da u pustinskim uvjetima teško bi našli pijavice. Pa smo onda imali ovako simpatične nožiće koji su se koristili za takve stvari. Za operacije imamo skalpel. Znači pretiča današnjeg skalpela. Posjeća jako na neki brijački nož, zapravo vjerojatno su prvi kirurzi bili brijači. Da, vjerojatno je nastalo od tako nečega, ono inicijalno, jer sav ovaj pribor je nastao iz nečega što su oni već imali u primjeni. Za slučaj da smo morali baš jako brzo otvarati tipa trbušnu šupljinu, sa skalpelom bi napravili manji otvor, sa škarama bi ušli u taj otvor, brzinski otvorili. Krvav posao, ali... Vidimo, ovdje imamo među alatom čekić. Tako je, čekić. I bljeto za estetske operacije, odnosno ako je trebalo nešto štemati po kostima, manje korekcije raditi, mogli smo s tim. To nije bilo za pacijenta jako ugodno. Vjerojatno bi se većina njih onesvijestila od boli. Većinom da. Ono što ste spominjali za anesteticu, znači da, mogu se onesvijestiti, ali bila je i druga opcija. Od boli je mogao poluditi. Pa recimo ovako pritrgat remen, kao što je ovaj pukao, i zaletit se na jadnog doktora koji se trudi spasiti mu život. Naravno, savršeno logično, bi kirurg zaključio onda da je đavo ušao u pacijenta i zaposio ga. I s obzirom da je đavo u igri, pacijenta ne možemo spasiti. Opet, sjekira tu ulazi u igru, posred čela, riješili smo problem i idemo idućeg pacijenta.